Zimska turistička sezona, doduše na bosansko-hercegovačkim planinama, odvija se uz dosta izmijenjene uslove zbog pandemije koronavirusa. Jasno su definisani protokoli, a kako to izgleda na Vlašiću pogledajte u nastavku. Turistička zajednica i hotelijeri iz Srednjobosanskog kantona zaigrali su ove godine na riskantnu kartu i kako sada stvari stoje, ostvarili su pun pogodak u vremenu kada je većina skijaških centara u Europi zatvorena. Naime, interni COVID protokol prezentiran javnosti na otvaranju zimske turističke sezone, kojega su potpisali kantonalna turistička zajednica i Zavod za javno zdravstvo te hotelijeri, već za vrijeme novogodišnjih blagdana dao je dobre rezultate, jasno utvrdivši protokole za testiranje i boravak gostiju na Vlašiću. Hotelijeri tako sufinanciraju testiranje gostiju i provode dopunske mjere dezinfekcije. Hvala Bogu, interni COVID protokol koji smo potpisali zajedno sa turističkom zajednicom i Zavodom za javno zdravstvo daje prve svoje rezultate. Kao što svi znamo, novogodišnji praznici su iza nas i gosti već danas i sutra odlaze. Evo, baš jutro smo imali prve goste koji su se testirali za potrebe odlaska u Hrvatsku koji ide sutra. Jako će doprinijeti sigurnosti. Mi kao hotelijer smo potpisali, opet kažem, ugovor sa Zavodom za javno zdravstvo i mislimo na naše goste u principu da im odobravamo određene popuste, odnosno hotel sufinansira određeni dio testa ovisno od boravku gostiju. Interne kontrole samih hotelijera, kažu u turističkoj zajednici, već su u tijeku. Evo, mi smo već u destinaciji započeli sa provedbom internog COVID-19 protokola. Uradili smo već nekoliko internih kontrola i mogu reći da smo sad za sad zadovoljni. Ono što mogu također kazati da interni COVID-19 protokol provode ključni subjekti u našoj destinaciji. U ovom momentu, evo, prema informacijama samih posjetitelja mogu reći da smo zadovoljni, mada ćemo se truditi i dalje tijekom cijele zimske sezone da se taj interni COVID-19 protokol provodi na planini Vlašić. Svakako, ono što nas jedino brine u ovom momentu jeste svakako naši posjetitelji. Evo, ja apeliram da se i oni pridržavaju ovih mjera, da se pridržavaju općih mjera zapravo dolaska na destinaciju. Malo nas je sve skupa poremetila odluka Ustavnog suda koju sad naši posjetitelji dvojako shvaćaju. Evo, mi apeliramo opet, kažem još jednom, da se zaista pridržavaju svih mjera. Evo, mi se kao destinacija pridržavamo, molimo i naše posjetitelje da se i oni pridržavaju. Sve to, čini se, prepoznaju gosti koji su se odazvali u masovnom broju i kazali nam kako se na Vlašiću uglavnom osjećaju sigurno. Na Vlašiću gotovo pa svi ugostiteljski objekti u kojima sam boravio, osoblje se pridržava epidemioloških mjera i vrše stalnu dezinfekciju. Vidim da su i gosti se praktično pridržavali svih tih uputa. Pa znate kako je, onako poprilično je distanca, mislim, tako je skijanje da ne morate biti baš jedni uz druge, a i na ovo staze ok. Ima i dosta, tako da ako hoćete malo skrenete na ove sporedne staze i onda red. Gužva kod ski lifta je poprilična, a skijaši kažu da iako ne nose masku, rizik smanjuju držanjem distance. To je moguće na svim dijelovima staze osim upravo kod ski lifta. Na sigurnosne mjere ih upozoravaju zaštitari poduzeća vlasnika ski liftova. Pa mi se trudimo da to učinimo, znači upozoravamo ljude koliko naše mogućnosti. Još uvijek nemamo neki veliki obilni gužvi na stazama, znači vladamo još uvijek situacijom, pa nadamo se da će ostati tako. I skijaši se pridržavaju, maske su malo problem možda, ali znači trudimo se što je naše moći. Za sad se čini da su potpisnici internog protokola pogodili sa internim mjerama, iako je BiH jedna od rijetkih europskih zemalja u kojoj skijaši u ovome trenutku mogu biti tamo gdje najviše vole. No, pandemija je i do sad bezbroj puta pokazala koliko je nepredvidiva, a što će biti s cijelom pričom ostaje za vidjeti.